I htio bih vama sad prepustiti vrijeme da u minutu, dvije se obratite gledateljima, naravno, svim gledateljima koji gledaju HRT1 i ne samo u Hrvatskoj, uputite božićnu poruku. Pa hajde da se vratimo evanđelju. Ljubite jedni druge, po tome će poznati da ste učenici moji. Ako mi lično kao ljudi, a po tim podrazumijevam to užasnu zvijer kapitalizma koja nas sve proždira, koja proždire narode, koja proždire Hrvatsku, koja proždire Srbiju, koja proždire sve oko nas. A ta zvijer je prvenstveno zvijer mržnje jednog čovjeka prema drugom. Iskorištavanja, kako je govorio Marks, čovjeka po čovjeku. Ako tu ne pokažemo ljubav, nestaće nas kao ljudi. Ako opet Srbi, Hrvati ne pokažu jedni prema drugima isto takvu ljubav, nestaće nas kao naroda. I zato zaista nema boljeg trenutka da se kaže slava Bogu na visini, na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Čestit, sretan, srećan Božić, Hristos se rodi.